They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go ever and ever after high. Raven? Apple. Raven? Apple. Apple i Raven imaju problem. Kao urednice djevojke moraju se složiti oko ideje za godišnjak. I u zadnje vrijeme ne slažu se oko ničega. Apple. Raven? Zašto vas dvije ne možete naći način da budete prijateljice? Mora Postoji način. U zemlji čudesa održali bismo duel. Duel u kriketu. Ona koja pobjedi u ovoj igri postaće glavna urednica. Druga se mora odreći moći. Učinit ću to ako ćeš i ti. Dogovoreno. Čekići u zoru. Apple, Raven, znate pravila. Ja ih pokupim dok idete dalje. Medi, ti si opaki čuvar od Raven, Bunny, ti si od Apple. Lopta mora proći kroz mrežu da bi bio pogodak. Odmaknite se 10 koraka i počnite. Dobro odigrano. Savršena slika. Šteta što to neće biti u godišnjaku. Applewhite! Ako mene pitaš, ovo je za pamćenje. U kazni si! Bitno je da se pokažemo u najboljem svjetlu. Kao ova slika naših vjernih čuvarica. Više kao opakih spavačica. Pa, pobjednik će odlučiti. Odlično. Završimo to. Izjednačeno! Predstavljamo urednice godišnjaka, Apple i Raven. To je to. Idem spavati. Vidimo se. Znam da možete riješiti stvari. Ako ste vas dvije glavne, to će biti najbolji godišnjak ikad. Učinit ću to ako ćeš i ti. Može tako. Možda djevojke nemaju isti pogled na stvari. Ali bar su na istoj stranici.